Topli pozdrav svima. Evo imam jednu predivnu inspiraciju i želim to podijeliti sa svima vama. A to je poruka da nikad nije kasno, ali zaista nikad nije kasno. Nikad nije kasno da promijenite svoj život, nikad nije kasno da ostvarite neke svoje snove, neke svoje želje, možda čak i što ste zaboravili da imate, a imali ste ih nekad davno. Nikad nije kasno da potpuno preokrenete sve poznato. Evo, bila sam danas na kavi i druženju sa jednom svojom prijateljicom koja je jako, jako inspirativna. U stvari, njen život je jako inspirativan. A to sad želim s vama podijeliti. Dakle, iako ona ima, evo, ne govori se ženama za godine, ali evo, ima više od 60 godina i možda bi njene vršnjakinje ono razmišljale, ok, da li da upišem neki hobi ili ono, ne znam, tako neku sitnu promjenu u životu, ona svoj život potpuno preokreće. Dakle, ona je odlučila svoj stan u Splitu prodat, kupit na Tenerifima, ne znam, stan ili kuću u kojoj će živjet. Čak se priča proširila, dakle, ušla je još više mogućnosti izbora. Danas kad smo se vidjeli u odnosu na prošli put, možda čak na Tenerifima kupiti stan koji će iznajmljivat, a u Andaluziji kućicu s vrtom u kojoj će živjet. Dakle, vjerovali ili ne, ono, ne možete vjerovat. Odnosno, pomislili bi da li je to neka milijunašica, bogatašica. Nijedno ni drugo od toga. Vjerovali ili ne, za prodaju stana u Splitu može kupiti dva stana ili dvije kuće, ali nećemo sad o tome. Nije mi cilj u ovom videu da govorim gdje je skuplje, gdje je jeftinije i šta se sve može postići. Znate da ne govorim o takvim stvarima. U svojim videima nije mi cilj na materijalnim stvarima. Ja vam želim dočarati energiju toga. Dakle, ona je u energiji šta je sve moguće? Sve je moguće. Dakle, to je energija izbora, mogućnosti, potencijala. To je ono o čemu ja govorim baš onako veoma često na svom YouTube kanalu i u ovim videima. To da smo mi neograničena, moćna, beskrajna bića i da živimo u ne svemiru, nego ne univerzumu, nego multiuniverzumu, kvantnom polju koje je bogato raznim mogućnostima i potencijalima. I zaista, kad se otvorimo u svom umu, kad se proširimo za to što je moguće i kad se otvorimo za to sve, za to nešto što ne možemo ni zamisliti u ovom trenutku da postoji i za to nešto što ne možemo ni zamisliti u ovom trenutku da mi možemo to nešto postići ili promijeniti ili preokrenuti ili živjeti. I kad se otvorimo i kad vjerujemo da je sve moguće, onda zaista nam mogu takve prilike doći u život. Dakle, zašto sam spomenula ovu svoju prijateljicu? Pa baš zato što je velika razlika između nje i nekih drugih njenih vršnjakinja. U stvari, priznat ćete, mnogo više poznajete njenih vršnjakinja koje ono imaju uvijek isti život, uvijek isti, ne znam, posao, kuću, uvijek iste okolnosti, kraljice, žrtve, drame i žale se onda da im je život uvijek isti, da im je život prošao, da ništa nisu ostvarili. Ali pogledajte, ima, dakle, žena koje su u nekim, ajmo reći, najljepšim godinama, da se tako izrazim, koje potpuno mijenjaju svoj život, preokreću na bolje. Ali samo da vi možete čut njen mindset razmišljanja. Dakle, to je ono, pa da, moguće i to, i to, i to. Ako ne bude to, bit će to. Ako ne bude to, bit će to. A moguće i to, i to, i to. Dakle, to je, meni je uvijek inspirativno i nadahnjujuće s njom provesti vrijeme i uvijek se ja onako malo još dodatno proširim u svom umu. Iako ja imam također takav mindset da je sve moguće i da je sve moguće promijeniti, preokrenuti bez obzira koliko imate godina i bez obzira kakve su vam trenutne okolnosti. Uostalom, ja o tome podučavam na svojim online tečajevima. Održala sam bezbroj online tečajeva na temu Biram novu realnost, gdje sam učila kako zakoračiti u novu realnost, potpuno promijeniti i preokrenuti svoju staru realnost i
trenutno vodim tečaj manifestiranja iz duše, mislim da ću ga opet ponoviti možda na jesen. Dakle, kako ono, potpuno, potpuno promijeniti, preokrenuti neku svoju postojeću realnost, odnosno područje života s kojim nismo zadovoljni, kako birat nešto drugo i kako se uskladiti sa tom nekom vremenskom linijom, odnosno paralelnom realnošću koja je najidealnija za nas, najoptimalnija za nas. Dakle, to je nešto što ja živim i to je nešto o čemu podučavam, ali ne bi ja to mogla živjeti da nisam ja to napravila u svom životu, da ja nisam preokrenila svoj život, a to vjerujem da mnogi od vas znate koji me pratite već duže vrijeme ili ste pogledali moje podcaste, Atma podcaste, u kojem sam govorila o tome. Mislim da je to bio prvi podcast. Kako sam totalno promijenila svoj život, dakle, evo, ako ne znate, reću samo ukratko. I to je moja poruka, da nikad nije kasno promijeniti, preokrenuti svoj život i da možete promijeniti svoj život ne za 180, nego za ono 360, dakle totalno novi krug. Totalno novu realnost možete živjeti. Dakle, ja sam u ovih zadnjih 10 godina promijenila i posao, radim ono što volim, a radila sam u stalnoj državnoj službi, dakle imala sam stalni sigurni posao, to sam ostavila da bih slijedila svoje snove, svoje srce, da bih počela raditi ono što volim. Danas sam sama svoj šef, sama određujem svoje slobodno vrijeme, dakle potpuno, potpuno sam promijenila ne samo posao, nego i način rada, način funkcioniranja, način življenja. Promijenila sam prezime, ponovo sam se udala, dakle to je moj drugi brak. Prvi brak je bio karmički, morala sam odraditi karmičke dugove. Sad se znam našaliti na tu temu, nije bilo lako, nije bilo ugodno, ali eto, odradila sam. Ali zato drugi brak je ono, dakle pronašla sam svoju srodnu dušu u 40 i nekoj godini. U 45. godini sam se udala i živim jedan sretan brak i sretan svjesni odnos. Dakle, ponovo, nikad nije kasno. I šta sam još promijenila? Dakle, posao, prezime, brak, bračni status. Aha, promijenila sam i mjesto stanovanja. Bila sam cijeli život u podstanarstvu, promijenila sam ne znam ja koliko stanova. Sad imamo svoj stan, živim u svom vlastitom stanu. Promijenila sam mjesto boravka iz velikog grada, prešla sam u malo mjesto, ali malo mjesto koje je na moru i blizu je more, blizu je rijeka, dakle zaista nešto najidealnije mjesto za život, sa puno prirode, mira, tišine, zelenila. Dakle, živim život i snova. I moja poruka je zaista svima vama da nikad nije kasno promijeniti svoj život, preokrenuti svoj život. Moja poruka svima vama je da je sve moguće, baš sve. Ako se ne zatvorite u umu, ako nemate onaj mindset, pa ja ne mogu ništa, pa meni je kasno, pa imam puno godina, pa okolnosti su takve i takve, ako izađete iz moda žrtve, i ako uđete u ovaj, u kvantno polje, beskrajni potencijal, beskrajne mogućnosti, ako se raširite svim mogućnostima, svim potencijalima, tada zaista sve postaje moguće i možete promijeniti, preokrenuti svoj život ovako. Da ne govorim o zdravstvenim promjenama koje sam ono totalno promijenila, preokrenila, ali to će biti tema nekog drugog videa gdje ću pričat o bolestima i zdravlju, odnosno izazovima zdravstvenim. Kako i to moguće sve promijeniti i preokreniti. I tu živim onu priču, sve je moguće. U ostalom, postoji moja meditacija na mom YouTube kanalu, ako niste je do sad vidjeli. Mislim da je ona jedna od najpopularnijih, ima najveći broj pregleda, mislim da ima, ne znam, milion pregleda ukupno ili sati, ne znam, ima neke velike brojke, meditacija iscjeljivanja koja se zove Sve je moguće. Dakle, moto mog života je Sve je moguće i želim to u ovom videu svima vama prenijeti. Zaista je sve moguće i zaista nikad nije kasno. Ljubim vas i vidimo se neki drugi put. Uživajte i znajte da je zaista sve moguće i zaista nikad nije kasno i možete sve što poželite. Bok!